Međunarodni je dan obitelji. Tim povodom održana je konferencija o ulozi Poliklinike za zaštitu djece i mladih Grada Zagreba u podršci djeci i obitelji. Pitanja koja na ovaj dan otvaramo su kako danas odgajati djecu, kako obitelji držati na okupu, koje opasnosti modernog doba vrebaju i kako ih znati na vrijeme prepoznati. U tome će nam pomoći psihologinja Mija Roje sa spomenute Poliklinike. Dobar dan, dobrodošli u Studio 4. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Vi ste nam evo baš friško stigli s ove konferencije za novinare koja je održana. Recite, koje su vam bile glavne teme, koje ste probleme ondje spomenuli? Pa nismo samo govorili o problemima, zapravo iskoristili smo ovaj lijepi dan kad se slavi obitelj da i mi malo slavimo ono što radimo u zaštiti djece, ali i zaštiti obitelji. Konferencija je organizirana i od strane Poliklinike, od strane Grada Zagreba koji je osnivač zapravo Poliklinike i koji nam pruža sustavnu podršku u svakom smislu kroz svih ovih 17 godina već sada djelovanja. Bilo nam je osobito drago da je došao gradonačelnik Milan Bandić i da nam je uputio svoje riječi podrške. Bila nam je i sutkinja Županijskog suda, doktorica znanosti Lana Peto-Kujundžić, koja je puno govorila o suradnji Poliklinike sa sudovima. Dakle, mi smo jedina zdravstvena ustanova koja ima u Europi, a usudila bi se reći i u svijetu, koja uz pomoć Grada Zagreba nudi besplatnu uslugu ispitivanja djece za potrebe suda. To su djeca koja su žrtve obiteljskog nasilja, koja su svjedoci obiteljskog nasilja. Prošle godine smo ih imali više od 300, koje onda ne moraju ići na sud, jer je to djeci vrlo jedno stresno zapravo iskustvo. Djeca se često pitaju čim se nešto loše dogodi, hoće li stres počinitelje. Dakle, svjetski je standard ići u smjeru pravosuđa prilagođenog djeci i to je jedna usluga koju u Poliklinici mogu dobiti. Dakle, da dijete sa posebno educiranim stručnjakom u jednoj prostoriji ima svoj razgovor, to preko audio-video linka gleda sudac i sve uključene strane u drugoj prostoriji i na taj način se to snimi, služi kao dokaz u postupku, dijete se ne izlaže kasnije daljnjim ispitivanjima. I također nam se obratila naša ravnateljica, profesorica doktorica Buljan Flander, koja je izložila brojne neke i uspjehe i izazove s kojima se susrećemo kroz sve ovo vrijeme rada. Sada ćemo još malo zaviriti u Polikliniku, otvoriti vrata, ući u nju, a vi nam možete ovako iz prve ruke prezentirati čime se najviše ondje bavite, tko vam ondje najčešće dolazi. Poliklinika je primarno osnovana kao jedna zdravstvena ustanova koja bi na jednom mjestu djeci ponudila, djeci koja su žrtve bilo kakvih trauma, najčešće zlostavljanja i zanemarivanja, sve ono što im je potrebno na jednom mjestu. Dakle, ono što nam često ravnateljica kaže, pitali smo se kako djeci dati sve što im treba, a ne da se svaki dio sustava pita što meni treba od tog djeteta. Pa to dijete šeće i kuca na 100 vrata, mora ponovno pričati svoju priču da bi mu se na neki način pomoglo. Neke ključne riječi u radu naše kuće su multidisciplinarnost i intersektorska suradnja. Dakle, tu rade psiholozi, psihijatri, neuropedijatar, defektolozi, jer dakle imamo dnevnu bolnicu, imamo terapijske pse za rad sa djecom, dakle da se djetetu stvarno na jedan multidisciplinaran način pruži i obrada, ali kasnije i tretman. Naravno, kad radimo sa djecom, uvijek radimo i s roditeljima i kako je danas dan obitelji, mislim da je važno da nekako i na to stavimo naglasak. Vrata Poliklinike danas su otvorena za svu djecu i mlade, dakle bez obzira o kakvom se problemu radi. I dalje mi imamo puno djece koja su zlostavljana i zanemarena, ali to nisu jedina naša djeca. Recimo, dođu nam djeca s problemima u ponašanju, u školi, s nekim emocionalnim teškoćama, kad se roditelji rastaju, nekad se i sami pitaju kako se postaviti u tim nekim situacijama. Mnogo ljudi kaže... Postoji li određena dob možda djece koja najčešće dolazi u Polikliniku? Pa zapravo nama dolaze djeca od vrlo rane dobi, negdje recimo 2-3 godine, pa sve do kraja adolescencije. Mi smo se proširili, dakle, upravo ovo djece i mladih. Prije je bila Poliklinika samo za djecu, zato što bi imali neke mlade koji bi recimo završili srednju školu, napunili 18 godina, a i dalje bi ostali u tretmanu u Poliklinici. Dakle, sve negdje do kraja adolescencije djeca i mladi dolaze u Polikliniku i isto tako, dakle, dolaze i njihovi roditelji i njihova obitelj. Kakav je vaš opći dojam o obiteljima ovog modernog doba, kada je radno vrijeme takvo da za djecu imamo sve manje vremena, kada su izložene utjecaju virtualne komunikacije više nego ikad prije? Evo, nedavno smo baš čitali jedan rad prema kojem roditelji prosječno sa svojim adolescentima provode 8 minuta dnevno. Dakle, ako uzmemo tako malu brojku, nije čudno da roditelji se često danas pitaju što da rade s djecom, što se s djecom događa i da djeca imaju neke probleme. I koliko god mi kao društvo i kao struka možemo pozitivno utjecati na djecu, nikad vam to nije jednako pozitivno koliko mogu utjecati roditelji i koliko može utjecati ta neka primarna obitelj. Također se danas na konferenciji obratila Berislava Picek, koja je predstavljena
predstavnica roditeljskog odbora. Dakle, mi imamo odbor roditelja, djece i mladih kao savjetodavna tijela našoj poliklinici i rekla je da možda nikad nije bilo teže biti ni dijete, ni roditelj nego što je to u današnje vrijeme. Isto tako mislim da je jako teško biti roditelj jer i oni roditelji koji se žele informirati, žele čuti nekakav savjet i povratnu informaciju, odu na internet i tamo je cijelo jedno brdo savjeta, vrlo direktivnih uputa. Morate ovako, ne smijete onako. Dakle, roditelj kogod temu da odaberete, je li to izbor paste za zube, je li to izbor metoda discipliniranja djeteta, dakle, roditelji su doslovno izbombardirani različitim savjetima sa svih strana. Ono što je važna poruka koju je rekla predstavnica našeg roditeljskog odbora s kojom bi se ja jako složila je da nije sramota potražiti pomoć. Sramota je ne potražiti pomoć kad nam je ona potrebna. Dakle, i pomoć nam je danas dostupna više nego ikad prije. Bilo to u našoj poliklinici ili u nekoj drugoj instituciji, bilo putem hrabrog telefona koji je besplatan, anoniman. Dakle, tražiti nekakvu pomoć, podršku, mišljenje. Nekad i roditeljima treba samo da ih netko malo sasluša ili da ih možda usmjeri kako da svoj trud i energiju koju sigurno ulažu u odgoj djece, kako da to preusmjere na neki način koji bi bio više adekvatan. Da, nadam se da ta sramota, pod navodnicima sramota, nije tako velika možda kao što je prije bila, da ipak napredujemo na tom polju. Vi ste spomenuli da vam često dolaze djeca, dakle i roditelji koji se razvode, tu zna biti kritičnih situacija. Statistika današnjice nije bajna kada je riječ o broju razvoda. Svaki treći brak osuđen je na propast. To razdvajanje najviše pogađa djecu. Kako djeci olakšavate spoznaju da mama i tata više neće živjeti zajedno, da se mama i tata više ne vole? Razvod je naravno stresan za svako dijete. Svako dijete želi da su njegovi roditelji zajedno i da žive svi skupa, da su nekako svi zajedno sretni kao cjelina. Međutim, sam razvod roditelja nije ono što šteti djeci. Djeci šteti sukob roditelja. Tako da uvijek kažemo ljudima, ako ne želite biti zajedno, ne možete funkcionirati kao par, bolje je dobar razvod nego loš brak u kojem će dijete biti izloženo konfliktu. I to kako će se dijete prilagoditi na razvod gotovo isključivo ovisi o tome kako će se roditelji ponašati. Dakle, hoće li oni nakon toga se ponašati kao nismo više par, ali i dalje smo roditelji, moramo surađivati oko djeteta, ili će se taj visoki konflikt nastaviti i mjesecima, pa nažalost čak i godinama kasnije. Razvod sam po sebi, dakle, djecu ne mora oštetiti dugoročno i to nam je uvijek vrlo važno naglasiti. Dakle, to nisu stigmatizirana djeca samim tim što su roditelji rastavljeni. Ali nekad je jako bitno tu raditi s roditeljima kako da se ponašaju, kako da se postave nakon razvoda. I njih s jedne strane možemo razumjeti kao stručnjaci mentalnog zdravlja da budu povrijeđeni, da proživljavaju gubitke, da proživljavaju krize, ali dijete nam uvijek treba biti u fokusu. I kad govorimo danas o danu obitelji, važno mi je reći da postoje razne vrste obitelji. Postoje jednoroditeljske obitelji i obitelji pa se ljudi ponovno s nekim stupe u brak ili zajednicu, dakle, pa imamo djecu od više različitih majki i očeva. Sve to može biti obitelj. Jasne. I ona može biti dobra obitelj za dijete ako su odnosi dobri i ako su odnosi skladni među odraslim ljudima u njegovom životu. Vi na tim tretmanima razgovarate s djecom, ali razgovarate i s roditeljima, primjerice, koji se razvode. Vidite li onda taj efekt napretka, dakle, onih savjeta koje im vi pokušavate prenijeti nakon, ne znam, više sati takvih razgovora? Ima li pomaka? Pa to uvijek ovisi, dakle, o ljudima koji nam dođu. Pomaka uvijek je moguć i da smatramo da pomak nije moguć, vjerojatno se ne bismo bavili ovim poslom. Ono što je nama fascinantno je koliko mi možemo s djetetom mjesecima, godinama biti u nekoj psihoterapiji da dijete ima nekakve pomake. A onda roditelj promijeni jednu malu stvar u svom ponašanju, napravi, na primjer, da uljudno pozdrave drugog roditelja ili da se zajedno dogovore oko toga kamo dijete ide na izlet i onda vam dijete procvjeta. Dakle, jako je važan taj dio rada s roditeljima. S nekima ide lakše, naravno s nekima ide teže. I tu je jako bitna ta intersektorska suradnja da roditelji onda koji ne mogu ili ne žele prihvatiti da čine nešto loše, da sustav ipak zaštiti dijete. Dakle, koliko god je obitelj važna, dijete nam uvijek mora biti u fokusu. I ako mi ne surađujemo i sa školama, i s vrtićima, sa pravosuđem, sa sustavom socijalne skrbi, onda te neke manipulacije koje se vrše nad djecom se zapravo prenesu i može doći do manipulacije sustava. To nije uvijek lagan i ugodan zadatak. Oprostite, evo ovdje ćemo morati zastati s obzirom na poplave koje su u Hrvatskoj. Odlazimo u Karlovac. Naime, poplavljena područja upravo obilazi premijer Andrej Plenković, pa se uključujemo, dakle, u izravan prijenos u Karlovcu.
Mi u studiju nastavljamo s razgovorom koji smo započeli, a tema nam je Međunarodni dan obitelji. U studiju je Mija Roje, psihologinja. Razgovarali smo o tome s kakvim se sve problemima susreću obitelji kada se roditelji razvode. No, htjela bih još nešto istaknuti, a to je još jedna važna problematika. Što sustav čini kada je riječ o zaštiti djece od vršnjaka? To je jedan veliki problem. Tko je najodgovorniji za sve češće primjere vršnjačkog nasilja? Pa ja bih rekla da smo svi odgovorni i kad krenemo upirat prstom jedni u druge i govoriti tko je više kriv, tko je više odgovoran, tek kad se neko nasilje dogodi, onda nismo puno napravili. Dakle, gdje smo bili prije? Gdje smo bili u prevenciji i gdje smo bili kad su se neki znakovi nasilja tek počeli događati? Ono što je danas veliki problem, istovremeno je prednost, dakle život u svijetu suvremenih tehnologija, istovremeno je problem jer se stavlja cijela jedna nova platforma na kojoj djeca mogu biti izložena bulingu, odnosno cyberbullingu, koji često bude okrutniji od ovog bulinga licem u lice. Jer djeca imaju doživljaj anonimnosti, nekakve distance, ne vide žrtvu i ne znaju zapravo što se sve može kasnije s njom događati. Tako da odgovoran je i roditelj da naravno se uključi i u taj svijet, virtualni svijet svog djeteta. Odgovorna je škola i vrtić, odgovoran je liječnik, odgovoran je svaki psiholog, dakle svaka odrasla osoba koja dolazi u kontakt s djetetom odgovorna je u prevenciji i u ranoj intervenciji kad se uoče nekakvi znakovi nasilja. Hrabri telefon je imao divnu kampanju ako samo promatraš kao da zlostavljaš. Dakle, ta uloga promatrača i nas koji vidimo, a često okrećemo glavu i pravimo se da ne vidimo, je od presudne važnosti u zaštiti djece. Postoje brojni priručnici koji roditelji savjetuju u odgoju djece. Možete li nam preporučiti neke koji su korisni? Koliko su korisni, koliko mogu pomoći roditeljima? Ja ću ovako, možda djeluje pristrano, ali zaista iz stručnog nekog uvjerenja preporučiti našu knjigu Znanost i umjetnost odgoja koja je promovirana početkom ove godine. To je knjiga na 720 stranica i naša recenzentica akademkinja Mirna Šitum nazvala enciklopedijom ljubavi, što je stvarno jedna jako lijepa recenzija koja prati jedan normalni dječji razvoj i neka osnovna odgojna razvojna pitanja koja se roditeljima mogu pojaviti još od prije nego što su odlučili imati dijete, zasnovati obitelj, pa sve do kraja adolescencije. Ono što ja sam kao izvršna urednica te knjige imala jednu jasnu ideju da knjiga ne smije biti na taj način roditelji nemojte ovo, nemojte ono, loši ste ako ovo ili ono radite. Dakle, krenuti baš suprotno, krenuti razumijemo vas i razumijemo da se trudite, neke stvari možda nisu dobre, evo vam prijedlog, evo vam savjet i neka smjernica što konkretno može upaliti u pojedinim situacijama kad se radi o vašoj djeci. I postoji jedan dio knjige koji se zove Kutak za roditelje gdje se ne priča o djeci, priča se o roditeljima, tome kako se oni osjećaju, pod kakvim stresom mogu biti i na koji način mogu za sebe dobiti i zatražiti podršku. Ja se stvarno nadam da ta knjiga će biti jedan dobar i vjeran prijatelj i pratitelj svakoj obitelji koja ju pusti u svoj dom. U svakom slučaju hvala vam na ovoj preporuci i hvala na gostovanju u Studiju 4. Hvala vama i sretam vam svima Dan obitelji.